Trogir, grčki Tragurion. Smjestivši se na malenom otočiću između kopna i otoka Čiova, grad Trogir bilježi svoje postojanje već od daleke prapovijesti. Osnovali su ga grčki kolonisti s otoka Visa u 3. stoljeću prije Krista. Kao grad koji nosi titulu najočuvanijeg romaničko-gotičkog grada u centralnoj Europi, UNESCO ga je uvrstio na listu svjetske baštine. Najznačajniji kulturni spomenik je Trogirska katedrala Svetog Lovre. Na mjestu ranokršćanske bazilike, gdje se vjerojatno nalazio grčki hram, uzdiže se katedrala Svetog Lovre, ili kako je u narodu nazivaju, katedrala Blaženog Ivana Trogirskog. Zvonik, visok 47 metara, sagrađen je u 14. stoljeću i jedan je od najljepših u Dalmaciji, ali i na cijeloj obali Mediterana. Katedrala je posvećena Sovri, rimskom arhidžakonu stradalom u progonima 258. godine, koji je prije uhićenja crkveno blago podijelio siromasima. Ova monumentalna arhitektonska kreacija građena je i nadograđivana od 13. do 17. stoljeća, pa se na njoj miješaju stilovi romanike, gotike, renesanse i baroka. Glavni ulaz u katedralu naziva se Radovanov portal, ujedno i najznačajniji srednjovjekovni portal na istočnom Jadranu, a nazvan je po njegovom autoru, majstoru Radovanu, koji ga isklesao 1240. godine. Dovratnike u podnožju nose telamoni, a na vanjskim stranama su konzole s lavovima na kojima su kipovi Adama i Eve. Iznad nadvratnika nalazi se luneta s temom Kristova rođenja, predočenom na način srednjovjekovne mizanscen, zajedno s razmaknutim zastorima i paralelnim scenama kupanja djeteta, objevom pastirima i kavalkadom triju kraljeva. Iz predvorja katedrale dolazi se u krstionicu. Nad vratima je reljef Kristova krštenja. Unutrašnjost krstionice sinteza je kičene gotike i renesanse, a iznad oltara s kipom Svetog Ivana Krstitelja nalazi se reljef Svetog Jerolima u špilji. Ugaoni stupići i lisnati vijenac su gotički, a anđeli s girlandama renesansni. Krstionica je djelo Andreja Alešija Dračanina iz 15. stoljeća. U unutrašnjosti katedrale ističe se ciborij iz 14. stoljeća, na kojem su kipovi Madone i anđela. Sa strana pri zidu, u stilu baroka iz 18. stoljeća, nalaze se kipovi Svetog Ivana Trogirskog, zaštitnika grada, i Svetog Lovre, zaštitnika katedrale. Na zidu s lijeve strane oltara je bunar s kruništem iz 1661. godine. Korska sjedala djelo su Ivana Budislavića iz 15. stoljeća. Kapela Svetog Ivana Trogirskog biser je ove katedrale i jedan od najljepših renesansnih spomenika u Europi. U luneti je velika reljefna kompozicija Gospina krunjenja, na sredini kapele je grobnica trogirskih biskupa, a na kasetiranom svodu nalazi se medaljon okružen glavama kerubina i serafina. Nakon što je u kapelu preneseno tijelo Svetog Ivana Trogirskog 1681. godine, kapela je dobila važno značenje u religijskom životu Dalmacije. Graditelj kapele Nikola Firentinac koristio se figuralnim motivima, te je na bačvastom svodu u svakoj kaseti glava krilatog kerubina, a na tjemenu poprsje Boga Oca. U sakristiji katedrale nalazi se veći dio riznice. Na samom ulazu je vrijedni ormar od orahovine iz 15. stoljeća. Mnogi od predmeta u riznici darovi su hrvatskih vladara i kraljeva. Od predmeta se ističu dvije pozlačene ruke, prekrivene filigranom i dragim kamenjem za moći Svetog Ivana Trogirskog, te gotički vrč iz 14. stoljeća, darovi ugarsko-hrvatske kraljice Elizabete. Uz brojne dragocjenosti, pastorale, pokaznice, relikvije, poprsja, liturgijsko posuđe, u riznici je i kaptolska biblioteka i arhiv. Knjiga na bosančici, trogirska pjesmarica, matrikula crkvenih bratovština, a tu je i biskupski štab sa pozlačenim figurama Svetog Lovre i Svetog Ivana Trogirskog. Obnovljena 2002. godine, katedrala je pravi biser hrvatske kulturne baštine.
Trogir, odnosno